Glava sedma. Sine, čuvaj riječi moje i zapovijesti moje sahrani kod sebe. Čuvaj zapovijesti moje i bit ćeš živ i nauku moju kao zjenicu očiju svojih. Priveži ih sebi na prste, napiši ih na ploči srca svojega. Reci mudrosti, sestra si mi i prijateljicom zovi razboritost, da bi te čuvala od žene tuđe, od tuđinke koja laska riječima. Jer s prozora doma svojega kroz rešetku gledah i vidjeh među ludima, opazih među djecom bezumna mladića, koji iđaše ulicom pokraj ugla njezina i koračaše putem ka kući njezinoj, u sumrak, u veče, kad se unoča i smrče. A gle, srete ga žena u odjelu bludničkom i lukava srca, plaha i pusta, kojoj noge ne mogu stajati kod kuće. Sad na polju, sad na ulici, kod svakoga ugla vrebaše. I uhvati ga, i poljubi ga, i bezobrazno mu reče. Imam žrtve zahvalne, danas izvrših zavijete svoje. Zato ti iziđoh na susret, da te tražim i nađoh te. Nastrala sam odar svoj pokrivačima vezenim i prostirkama egipatskim. Okadila sam postelju svoju smirnom, alojem i cimetom. Hajde da se opijamo ljubavlju do zore, da se veselimo milovanjem. Jer mi muž nije kod kuće, otišao je na put daljnji. Uzeo je sa sobom tobolac novčani, vratit će se kući u određeni dan. Navrati ga mnogim riječima, glatkim ustama svojim odvuče ga. Otide za njom odmah, kao što vo ide na klanje i kao bezumnik uputo da bude karan. Dokle mu strijele ne probiju jetru, kao što ptica leti u zamku ne znajući da joj je o život. Zato, dakle, djeco, poslušajte me i pazite na riječi usta mojih. Nemoj da zastranjuje srce tvoje na putove njezine, nemoj lutati po stazama njezinim. Jer je mnoge ranila i oborila i mnogo je onih koje je sve pobila. Kuća je njezina put pakleni koji vodi u klijeti smrtne.